Ja sam Zlatko Vujić, nezavisni kandidat iz Bosanskog Petrovca. Dragi moji Petrovčani, malo vam mogu reći u 3 minuta o tome šta sam uradio u protekle 4 godine, kao ni ono što mislim u budući ukoliko vi to odlučite. Zato ću bez statistike iznijeti neke moje životne stavove i rekao bih one misli koje se tiču moje funkcije načelnika, i to one poslovne, ali i one lične. Bosanski Petrovac je tipična Bosna malo, jer je suživot Bošnjaka i Srba njegova osobenost i sudbina. Eto, sreće da je to i ekonomija, poljoprivreda ili nešto treće. Nije, zbog istorije. Istorija koja nije primjerna jer je obojena ratovima kojima je uglavnom uzrok nacionalizam. Od prvog dana mogu da kažem predsjednikovanja ne razgovaram s onima koji se svoj stil računi i vitli i pošteni. Svejedno je takav nastup lični ili stranački. Ovo je algoritam moga ličnog vaspitanja i rada. Dakle, pristupa životu u svakom smislu. Svi vjesnici i ja s njima zaklet smo se da ćemo služiti narodu koji nas izabrao, naglašavam, a ne ostavio, što se međutim nije desilo u posljednjoj godini mandata. Iskazano nepodrškom gotovo 2/3 vjesnika moga prijedloga o zabrani sječe, čitajte pljačke naših šuma, isti ti nisu bili dostojni naroda. Čast izuzetcima, ističem to. Vezano za naredne izbore ne mislim da ovo trebate zaboraviti. Desila se međutim presuda Ustavnog suda Federacije samo 15 dana poslije, kojom se nalaže kantonalnom osnivaču diskriminirajućeg zakona da promijeni, dopuni ili potpuno ukine takve odredbe. Inače postaje nevažeći. Velika je ovo pobjeda nas Petrovčana i mi ćemo se znati nositi s njom. Budite to sigurni. Za nas to znači novi život koji nam je uskraćeno dana kada smo ovo sramno dozvolili. Nismo nikada bili tako blizu povratka onoga što nam pripada i cijeli moj narodni mandat će obilježiti trošenje tih para za narod srpski, bosanski i svaki drugi koji ovdje živi. Nema tu stranaka niti nacionalnih ključeva i to znaju svi oni koji malo bolje poznaju. Opštine raspolaže sa dovoljno razumnih ljudi koji znaju ovakvu matematiku, bez dopunske nastave i diploma što budu gotove s porcijom ćevapa u travniku, na primjer. Dakle, nastavit ćemo izgradnju kuća, puteva, fabrika, elektrifikacije, stočarstva, poljoprivrede, kulturnih događaja, ali i njegovanje slobodarske tradicije našeg kraja u vidu manifestacija i proslava druže se što više na našim prelijepim prostranstvima. Petrovac spada među najveće opštine u Bosni, ali s vrlo malim brojem stanovnika. Ovo ćemo pretvoriti u našu prednost, isto kao što je to naša etička i religiozna izmješanost. Svijet tako funkcioniše i nama nije mimo svijeta. Naprotiv. Dragi moji Petrovčani, ostaje na kraju da podsjetim na ono poznato koja kaže da svako živi kako zaslužio. Ne bih rekao da su mi dio takvog života, još uvijek i nažalost. Rekao bih da smo konačno samo na tom putu i od nas zavisi kako smo mi dokle dalje. Hoću vam reći zapravo da vi ne birate Zlatka Vujića, da budem jasan do kraja. Oni koji vas samo razumiju ne znači vam ništa. Oni koji vam poprave put, osvjetle ga, pa još asfaltiraju, da tako možete ići na posao koji ste nedavno dobili na primjer. Tako probajte prepoznati, to je moj savjet. Loša vam je također odluka ne otići glasati. Bez obzira što je na tom putu blato i mrak. Krenite, naćemo ga zajedno, izgraditi potpuno novi.